Zašto filozofski? Zato što vjerujemo da je zdrav duh u zdravom tijelu. Ja sam Andrej, sveučilišni sam prvak u odbojci, a također se bavim i tenisom i odbojkom na pijesku. A ti izaberi jedan od 15 drugih natjecateljskih sportova na našem fakultetu. Mi smo Josipa i Magdalena, državna i sveučilišne prvakinje. Ja osvajačica europskih medalja u stolnom tenisu. A ti odaberi jedan od drugih natjecateljskih sportova na našem faksu. Samo nam još američki nogomet fali. Zato filozofski.